Dobar dan, pčelari. E, sada dolazi tiha smjena matica u šestom mjesecu. I sada da vam pokažem kako se to odrađuje, pa da i vi radite ako hoćete, samo morate nabaviti ove štipaljke. Evo što se u inostranstvu mora nabaviti. Evo što je štipaljka, ona ti je izrezana po poli, prvo je izdrevana, vidiš. Vidiš, izdrevana, okruglo, izdrevana i onda je razrezana da more raditi, vidiš, kao štipaljka. I tu se metne, evo vidiš, ima utor za gumicu. I tu se metne gumica. Gumica sam ja, nemam u manju, malo veću, nema veze, evo. To se metne gumica i to sa štipaljka radi. Evo. Viš kako to radiš, ti paljka otvoriš, evo viš. I tu se ubacuje larvice izrezane, to ću vam pokazati kako ide, ali sada da ovo pripravite, ove štipaljkice da si nabavite, imate u inostranstvu. Ako hoćete to da radite, ali morate probati pravljanje matica na fin način, ne morate dirati larvice, larvice se ne diraju, već se prinose ovdje. Mislim, ne znam koliko znate, ali eto sad ćete vidjeti da vam pokažem. I to se, evo ja sam to metio u propolis radi dezinfekcije, ja svake godine vidiš metnem u propolis radi dezinfekcije. Ja vidiš, propolis i onda izvadim da se osuše. Vidiš, osuše se i gumica kupiš i onda morate imati ram, vidiš, napraviti ram, ele ram sa ovim. Evo viš kako te štipaljice idu. One idu unutra. Unutra i ta štipaljica uvati tu larvicu, to ćete vidjeti, evo vidiš. Evo vidiš ova dva, tu ti ide 24 matišnjaka, to je dovoljno za jednu košnicu. Evo vidiš. To si napravite. Jednostavno zašarafite, napravite letvicu, izbušite ako hoćete. E, da vam pokažem kako to ja radim. Znači, morate se pripraviti. A interesantno je, zato što ne pipate larvice iglama, kineskim vađenje i larvice i te, ovo idu gotove. Eto, to sam htio da vam kažem, da se pripravite za, jer u šestom mjesecu ide tiha smjena. Na moj način, a vidite kakav je to način tiha smjena. Nešto novo, interesantno. To niste nigdje vidjeli, ni čuli. To je tajna na tajnama. Da ja uvijek to moram reći. A šta ja mogu kad je tajna? I pratite. Kasnije ću kako prisađujem, pa kako mećem, pa bit će prvi dio, drugi dio, treći dio. Tako da se naučite. Eto, pčelari, to sam ti htio reći. Pozdrav, do sljedeći put, pčelari i pčelarice.